Profesore, evo, vi ste i više od pola stoljeća nekako uz dalmatinsku klapsku pjesmu, kroz znanstvene radove, pisanu riječ, fotografije. Kako vi osobno doživljavate ovo klapsko druženje u gradu? Cijela ljubav prema mom gradu je jedan dio kulturoloških događanja, a to je sigurno osnivanje festivala klapa u Omišu. Dakle, prije 50 godina mi smo zaljubljenici bili inače u pjesmu, u druženje, u konobe. Na nekakav način je to iz nas izlazilo, pa je razlog tog našeg druženja bio da se može zapjevati kroz festival i neke pjesme koje nisu kao bile dozvoljene i onda se to toleriralo. Tako da smo mi tu koristili situaciju pa smo i neke pjesme koje su bile kao pod zabranom, uvjetno to kažem, i njih zapjevali negdje 1-2 sata po noći. A svake godine sam tu, silnom željom da dođem u Omiš prije festivala, uvijek nešto doprinesem. Tako da godinama pomažem festivalu na više načina. Vaše životne adrese bili su Omiš, Zagreb, Rijeka, puno godina. Najprije Omiš kao temelj, onda studije Zagreb, onda u Rijeci, tako da se mogu pohvaliti recimo da sam ja u Rijeci prije 25 godina osnivao neke prve klape, sad ih ima tamo jedno 30. Po otocima i okružju, ja mislim da ih ima jedno 100. Super. I bio sam na nekakav način mentor, vodilja, ali ne u glazbenom smislu, ja nisam glazbenik, ja sam kulturolog, ali glazbu osjećam, klapsku pjesmu osjećam i dugo godina sam sudjelovao i kao član žirija, ali ne za glazbu jer nisam glazbenik, nego za tekstove i usmjeravao. Profesore, napisali ste preko 15 knjiga, jako puno, na stotine i stotine znanstvenih radova, bili ste na simpozijama, predavali ste. Imate energiju još uvijek? Otkud sve skupa to u vama stoji? Znate šta, trebate imati ljubav kao osnov, a onda strast. I treba vas držati, kako to narod kaže, stolica. Odnosno, trebate se skoncentrirati da živite dnevno, a da noću radite. To sam ja pokušao kombinirati, tako da ja dnevno funkcioniram sa mojim prijateljima, družim se od pjesme, karata, pa malo mora, otoka i tako dalje, a navečer jednu karticu teksta trebate napisati. Da opravdate taj ugodni nered koji ste sebi napravili. I za kraj, molim vas, znam da živite na kulturan način. Što za hrvatskog čovjeka na lokalnoj i na državnoj razini znači riječ kultura? Kultura je i ovaj razgovor, kultura je stola, kultura je ponašanja, kultura je ispijanja alkohola. Dakle, kultura je jesti hranu od staduna, kultura je uvažavati svu tradiciju koju sebi nosi pozitivno. I u okružju čovjek treba djelovati na način da indirektno, ne morate vi direktno nekoga upozoravati, ali možete svojim primjerom i ponašanjem ukazivati. Onda je to još snažnije i ostavlja dublji dojam osobe ili sredine u kojem funkcionirate.